Pozdrav slatkoljupci! Danas radimo čupavu katu. Prefini starinski kolač koji su pravile naše bake. U čistu zdjelu stavljamo 400 g glatkog brašna, 50 g šećera, 5 žumanjaka, 250 g umekšalog maslaca, 1 dec mlijeka, 1 vrećica vanili šećera, 1 vrećica praška za pecivo, sve to ručno izmiješamo dok ne dobijemo jednolično lijepo glatko tijesto. Tijesto stavljamo u foliju, zamotamo ga i stavljamo u frižider nekih sat vremena. U međuvremenu, dok je tijesto u frižideru, očistimo 8 jabuka od kore, nakon toga ih naribamo. Naribane jabuke stavimo u tavu grijati, jabuke posipamo sa 50 g šećera i sa 1 vrećicom vanili šećera. Sve to dobro miješamo. Nakon toga dodajemo 50 g mljevenog oraha. Jabuke ostavimo još malo, par minutica u tavi. U međuvremenu ohlađeno tijesto stavljamo na 2 jednaka dijela. Jedan dio razvaljamo na veličinu pleha u koji ćemo slagati kolač. Tijesto tako stavljamo pola sata opet na hlađenje. Nakon toga na tijesto razmažemo 5 velikih žlica marmelade. Znači može biti marmelada od marelica ili jagode. Nakon toga na marmeladu stavljamo vruće jabuke. Jabuke ravnomjerno raspodijelimo. Iz frižidera vadimo preostalo tijesto te ga naribamo po filu. Ako je potrebno, prstima rasporedimo naribano tijesto tako da što bolje bude raspoređeno na vrhu. Kolač se peče u zagrijenoj pečnici na 180 stupnjeva 25 minuta. Nakon toga kolač ohladimo na sobnu temperaturu te ga možemo posuti šećerom u prahu prije rezanja i posuživanja. Za kraj mogu reći da je kolač vrlo jednostavan, ali i neodoljivo ukusan. Odličan je za bilo koju prigodu, a posebno za ovo predblagdansko vrijeme kad smo sve više skloni za vodljivim slatkim zalogajima na našim stolovima. Nadam se da ćete okušati se u receptu, te nadam se da će nam se također i sviđati isti. Dobar vam tek!